Kralj Tomislav, kraljica Jelena povijesne su osobe. Oživjeli su na šahovskoj ploči Patria Croatica. No ovo nije samo igra. Ovom šahovskom pločom možete putovati kroz vrijeme. Legenda kaže, u jednom od brojnih ratova Hrvatski je knez pao u ropstvo. Njegov tamničar, vladar, strastveni igrač šaha predloži mu okladu. Ako knez pobjedi u 3 partije za redom, pustit će ga na slobodu. Tako i bi. I zahvalnosti i u sjećanje, knez stavi šahovnicu na svoj barjak, a njegov narod prihvati je kao nacionalni simbol i znamen slobode. Ovo je ekskluzivno hrvatski suvenir ili poslovni poklon. Radi se o figurama koji su od masivnog metala, s time da se ove figure se temelje na radu akademskog kipara gospodina Hrvoja Rumovića. Patria Croatica, šahovska ploča sa znamenitim osobama iz hrvatske povijesti, uistinu je proizvod koji zaustavlja dah. Likovi, svaki sa svojom pričom, lako vas u mašti, sa šahovske ploče prenesu na pravo bojno polje. Ako se pomičemo samog hrvatskog vojnika i zatim novog hrvatskog vojnika, tu ide Hrvoje Vukčić Hrvatinić, tako da se može u biti napraviti jednu lijepu sliku. Ne bih htio koristiti riječ bitke, ali nekako tu nekoliko naših jednostavno velikana hrvatske povijesti. Načinjene od masivnog metala i presvučene srebrom ili broncom, ove figure nisu samo vrijedan, već iznimno kvalitetno izrađen proizvod. Svaki je detalj jednako važan. Stoga je lako na licima figurica prepoznati osobe koje predstavljaju. Kralj Tomislav, kraljica Jelena, blastava i vojnici prenijet će vas kroz stoljeća povijesti. Želite li imati ovako poseban jedinstven suvenir? Vi ste na potezu.